Dobro večer vam želim. Gledate još jedan closet tour i tema ove sedmice jeste nakit. E sad, odmah na početku da kažem da je velika većina mog nakita, 95%, ali tako kažemo, điđe, miđe, bižuterija, drvo, plastika, metal, obogaćeni uranijum, ima tu koje kakve gluposti iz Kine koje sam plaćala po dolar, nema čega tu nema. Ali naravno jedan eto mali, ali vrijedan, vrlo vrijedan dio jeste prekrasan zlatni nakit ili kakav god malo otmjeniji, klasičniji, normalniji od tih mojih šarenih perlica i điđica. Ali kako sam ja neko ko voli modu i naravno voli da se modira i stilizuje, nekako imam potrebu da uz svaki outfit biram poseban nakit. Iz tog razloga tako volim te šarene đinđuvice i volim da svaka kombinacija koju nosim ima uz sebe i specifičan prepoznatljiv nakit ili čak vrlo često po nekom komadu nakita koji je onako statement ili specifičan biram ostatak kombinacije jer mi je vrlo važan. Toliko mi je važan zapravo taj komad nakita da oko njega gradim ostatak cijeli ovaj outfita i tog svog stila. E sad, vi ne vidite ovu hrpu koja se nalazi oko mene, zato ću uzeti sad telefon da vam pokušam to malo snimiti. Da vam dočaram taj haos koji se tu nalazi i koji ću vam pokazati. S jedne strane je bižuterija, s druge strane jedan mali dio koji nije bižuterija, jel? E sad, da bi ovaj closet tour, imam potrebu, kao i svi ostali, bio ne samo ubijanje vašeg vremena i da vi sad tu pregledate šta ja tu vama pokazujem, ja ću se truditi da, znači, i ova epizoda bude edukativna, odnosno da vam pokušam usput dijeliti neke savjete pokazujući te svoje primjerke. Sa nakitom je to malo teže iz prostog razloga što je nakit već sam po sebi specifičan i vrlo jasno daje upute o stilu uz koji je nosiv i tu zapravo nemam ja šta vam mnogo pričati. Na kraju krajeva stilovi se razlikuju, svako se i drugačije oblači i voli potpuno drugačije vrste nakita, tako da je vrlo teško tu nešto sugerisati ili pametovati, eto. Ali eto, ja ću se potruditi da i ovo koliko je god moguće bude i korisno, a ne samo zabavno. Tako da ću početi od početka, od te korisnosti, a to je savjet šta su zapravo komadi koje mislim da svaka žena treba da ima, kao što sam vam u epizodama koje su se bavile haljinama rekla naravno 1000 puta ono staro modno pravilo da svaka žena treba da ima malu crnu haljinu. Naravno, to se podrazumijeva. E sad, sinonim za malu crnu haljinu u nakitu, što se meni tiče, jesu alke. I mislim da svaka žena treba u životu da ima zlatne alke, zato što su alke, ukoliko volite tu vrstu nakita, nešto što nikada neće izaći iz mode, nešto što će zauvijek biti u modi i što ćete zauvijek nositi. Ovi konkretno su poklon moje sestre meni, kupila ih je prvo sebe, ali ih je onda poklonila meni jer su za nju bile preglomazne, ona voli tako sitan, decentan nakit, zapravo sve suprotno od mene. Zato sam imala sreću pa mi je poklonila ove prekrasne alke koje ste na meni vidjeli vjerovatno najveći broj puta. Obožavam ih. Kupljene su prije, ne znam, vjerovatno 15 ili 20 godina u Zlatari Malbašić, da ne mislite da zato što mi sarađujemo i što smo poznanici da zbog toga to govorim, nego prosto sve jedan komad zlatnog nakita koji imam u kući je kupljen tamo. Tako da, pa evo sad malo teže ovo, ali evo, mislim, nemam šta tu pokazivati. Zlatne alke su klasika i svaka žena treba da ima zlatne alke, znači to je mala crna haljina, kako rekoh, u ormaru svake žene i mislim da to svi treba da imate. I mislim, ja sam kupila sigurno bižuterijskih alki kilogram, ali stvari i malih i velikih i ovolikih, onih J. Loeb, na primjer ove, ne znam, evo, kupila sam u Berški, platila sam ih 12 maraka, kupila sam 1000 puta alkitnih mogućih, jao što ovo zveči, veličina, evo recimo i ove, ogromne su, i manje i veće, ali to je prosto stvar za jednokratnu upotrebu. Znači, to stavite jednom i to poslije jednog nošenja pocrni ili odstajanja, kako god. Iz tog razloga je bitno da izaberite neku idealnu, optimalnu veličinu i da tu veličinu alki sebi kupite boj zlata, ne u boj zlata, nego od zlata, i da imate to cijeli život, zato što je to komad nakita koji nikada, apsolutno nikada neće izaći iz mode i tu morate da imate uvijek. Kad ne znate šta ćete, alke možete da nosite uvijek. Eto, s tim smo počeli. Kad smo već kod moje sestre i poklanjanja, još jedna divna stvar koju mi je poklonila također Zlatar Lobašić. Ovaj je prsten, najljepši prsten na svijetu. Nikad niko nije napravio, ni izmislio ljepši, nikada, niti će. I ovo je kupljeno prije, ne znam, više sigurno od 15 ili 20 godina. Samo da skinem ovaj, da bolje osmotrite moj cvjetić. Viđali ste ga sigurno na mojim objavama. On ima ove kao tučke visuljke. A i ovo je divan jedan prsten. Također ovaj sa kuglicama koji imam u kompletu zapravo sa ovom narukvicom, te kuglice i divne male naušnice. I to je recimo isto pripada u ovu priču o tim nekim klasičnim komadima nakita. Vidite što je slatko, koje treba da ima svaka žena uvijek. I to su ove kuglice isto zlatne, zato što je to toliko decentno, toliko slatko, nekako lijepo. I to je taj komplet koji rado nosim. Samo da skinem ovaj cvjetić da vam pokažem. Evo ga. I presletke su tako kad se stavi tu na uho, samo kao mala zlatna tačkica, to prekrasno izgleda. I komplet su znači one i ovaj prstenčić i ova narukvica. To nije kupljeno tako davno, to možda i sada da nađete u Zlatari. Da, kad sam kod onoga što sam pomenula malo prije za alke, da sam ih kupila bezbroj bižuterijskih, ali da prosto pocrne, ista stvar mi se dešavala, vjerovatno sam 20 godina kupovala lančić za oko noge kada idem na more ili gdje god. Hiljadu sam tih lančića kupila raznih boja, te vise ovakve bojice, onakve bojice, 300 nekih čuda, da bih na kraju sebi kupila ovaj zlatni lančić za nogu, zato što naravno ne mijenja boju, neće nikada pocrniti i trajaće vam zauvijek. Znate ono kad pitaju šta bi rekli sebi kad bi se vratila unazad 20 godina, je to bi rekla sebi, kupi sebi zlatni lančić za nogu, nemoj da daš 1000 maraka na plastične lančiće za nogu koji će svi da pocrne i morat ćeš da ih baciš poslije prvog ulaska u more. Eto, to je jedan isto od savjeta. I da sad dajte da pokažem ove divne stvari koje su mi oko vrata. I kad završim sa ovim zlatnim opak komadima, prevrnut ću se telefon, onda ćemo da pređemo na ovu bižuteriju i na ove moje budaleštinice. Evo ovako ću ovo približiti. Srce znate, srce ste vidjeli, njega sam kupila nedavno i apsolutno je prelijepo i otkad sam ga kupila non stop ga nosim. Vjerovatno tako svi, čini mi se. Ovo je malo B, ono je preslatko, pogledajte kako se svjetluca, malo slatko slovo B. Baš mi je forica i predivno mi izgledaju ova dva lančića zajedno. Sad ovaj treći, mislim, ne bih ja to pravilno nosila tako, nego sam ga okačila, lakše mi je bilo da vam ga okačim tako sebi, oko vrata, baš sam to lijepo rekla. Lakše mi je bilo da ga okačim ovako oko vrata, da ga pokažem. To je jedna isto ovako klasična pločica na koju zapravo možete nešto i da ugravirate. Ja sam je sad tom namjerom kupila jer sam htjela za prvi modin rođendan da ovdje ugraviram moda i tako to ili šta god, ali to se nikad nije desilo i ostalo je to ovako kao ova pločica i nisam to nikad ni promijenila. Uz tu pločicu imam i ove prstenčice i moji prstenčići nekako liče, vidite, i ovdje visi puno ovih malih modica, puno malih modica, ovdje se pogledam jednu veliku vodu da ugraviram ovdje male modice. Volim to tako, neko prstenje koje nešto radi, nešto se tu dešava. Tako da to su eto ti neki, da kažem, komadi nakita koji mislim da svaka žena treba da ima u zlatu. Svoje slovo, jedno malo srce i ovako neke decentne komade koje može da kombinuju s puno toga. Moram da pokažem kad smo kod toga i jedan poklon koji mi je dao muž, što je prelijepo nešto, poklonio. To su predivni ovi lančići, bože gdje mi je lančić? Ja, izgubila sam lančić. Ispao mi je lančić negdje. Ovo je Engelsrufer. To ću negdje poslije potražiti jer sam u ovom silnom premještanju vjerovatno to negdje zagubila. Engelsrufer, to je, ja to zovem kovčežić. I u tom kovčežiću je ova kuglica koja zapravo ovako zvecka. Anđelski taj zvuk. divan zvuk i sad te kuglice možete da kupujete u raznim bojama, vjerojatno znate sad zato. Ja imam crnu i imam ovu kao zlatnu, žućkastu, zelenkastu zlatnu. U suštini svaka ta boja ima neko značenje. Ja nemam pojma koje je značenje tih boja, pravo da vam kažem, nego je mene muž fino pitao koju ti boju hoćeš, daj da ti kupim, da ne komplikujemo. I onda sam ja izabrala ove dvije zato što nam se prosto slažu uz najviše odjeće, crna i ova zlatna. A volim da kombinujem inače boju zlata i srebra i zbog toga mi je ova zlatna prelijepa u ovom bilom srebrnom kovčežiću. Ne bi nikad niko, vjerujem u stvari da bi svi prije posegnuli za nekim bojama, da to kao u ovom kovčežiću izgleda atraktivnije, ali meni najljepše izgleda ova zlatna u srebrnom. Pogledajte kako je dobro. Zar nije ovo predivno? Prelijepo je. Da, i krilo sam dobila. Ta dva privjeska i to tako visi na lančiću. Ali sam eto idiot izgubila negdje ovu obrucu. To mi je ispalo negdje. Moram to da potražim, jer je to haos. Ovo, mislim, što gledate ovdje je vjerovatno, da kažem, možda 50% od tih mojih drangulija, ali sam izdvojila neki najatraktivniji za koje mislim da bi vam bilo zanimljivo da ih pokažem i da o njima nešto zanimljivo kažem. Ostalima se nema ništa spektakularno reći. Dobro, to je to što se tiče tih nekih poklončića, da. I ovo srce koje imamo od ranije, baš poput ovoga, je zapravo privješčić koji ima, samo sam ga okrenula s dobre strane, nisam, evo ga, koji ima ove divne, divne kamenčiće, vidite, moram staviti ovako da ga fokusiram, divne ove kamenčiće ima i prelijepo mi je zato što se tako, eto da kažem, providi i predivno izgleda i na njega možete zapravo da stavite na bilo koji zlatni lančić koji imate i krasno je, mimo evo ovog bilog srca koji imam, ovo mi je stvarno najdraži, prelijepo izgleda. Apsolutno prelijepo i nosim ga sa ovim B zato što jednako kao B ima ove svjetlucavi kamenčiće i tako se zajedno predivno slažu. Generalno ti tanki lančići u nizu su jako popularne posljednjih sezona i među bižuterijskim nakitom i modnim nakitom svih nekih, da kažem, high street brendova koji u svojom asortimanom i odjeći naravno imaju nakit, tako da možete nađete tako te slojeve ogrlica, ali evo ove su zaista krasne, decentne i super je kombinacija, meni bar, slova, srca i tako tih nekih par različitih simbola nizu. Kad stavite to jako lijepo izgleda. Mimo toga uvijek je dobro da imate jednu ovako, da kažem, treću, dužu ogrlicu koja će to da upotpuni jer ljepše izgledaju kad ih je neparan broj, bar meni nekako 3 izgledaju najljepši, lako ćete pretjerivati, možete i 5. Da, i kad smo kod dugih ogrlica, još ću vam ovu pokazati, neću vas više tušiti, ni gnjaviti. Ovo je prelijepa jedna ogrlica koja u stvari ima ovdje ružice, jednu veliku, s ove strane jednu malu. Divno izgleda. Kod mene je sve, da kažem, zlatno i malo šta da je srebrno ili u boji srebra. Ovo je jedna od tih ogrlica, malo ću se ovako približiti. Da pogledate kako to predivno izgleda. Sad se pobrkala sa ovima pa vam to djeluje sigurno puno, ali jako je lijepa. I ova košulja u kojoj sam ja nije adekvatna košulja za ovakvu vrstu ogrlica. Eto jedan modni savjet. Ovakve ogrlice možete da nosite samo na topiće koji su ravni, koji nemaju rever, da ovo ne bi zapinjalo, nego da može fino to da stoji. Ali vidite kako je lijepo i dole ima sad ta dva lančića, ovdje ovo ovako, pa možete da pomirate onako kako vam se dopada. Da vam ova mala ružica dođe gore, malo više, a da ova dođe ovdje, ili kako god, da mislite kako god se vama više sviđa. Jako je lijepa, jako je nosiva i jako romantična. Isto divan komad nakita. Većina ovoga što vam pokazujem je staro, ali neke stvari su i aktuelne. I kao što rekoh, ali stvarno ne šalim se, sve jedan komad nakita moj koji je zlato ili srebro i kupljeno u Zlatari Malbašić. Tako da neke od ovih stvari, znači kao što su alke, to sigurno možete da nađete uvijek, iako su konkretno ove moje kupljene prije 20 godine, neke od ovih stvari su baš stare. Uglavnom su neke stvari uvijek aktualne, uvijek možete da nađete ogrlicu sa srcem, ogrlicu sa slovom, ovo srce im je hit već posljednjih par godina i ove pločice su, ja mislim, uvijek dostupne i dosta toga možete u ovom slučaju da provjeriti. Ova Engelsrufer, to je već dugo kod njih popularno. Eto, to je bilo to što se tiče tih stvari. Važna stvar što vam zaboravila pokazati, to sam pošla kad sam pokazala ovaj svoj divni prstenčić. Znači on je kupio prije 300 godina, to sigurno ne možete više da nađete, možda nešto slično. Uz taj prsten, jer sam htjela da imam nešto što isto tako tandrči kao ovo na prstenovi točici, pa sam onda uzela ovu ogrlicu. Vidite? Kako je divno ovo. Ona tako ide oko vrata. Sad ovo je jako sitno, pa ja to neću kopčati, nego ću samo staviti onako oko vrata. Vidite otprilike kako izgleda. Izgleda famozno kako će izgledati. Pogledajte. To je prelijepo nešto. Vidite vi kako je to nježno. Sad samo i sebi zaklanjam telefonom svjetlo, ali evo. I to mi je kao komplet uz ovaj prstenčić. Zar nije bajno? Da, ja volim kad se Nakit ponaša, kad radi nešto. I ovo zaista izgleda divno. Ovo je prelijepa ogrlica, prelijepa. I ovaj prstenčić, sjajno nešto. Divan zaista nakit. I tu bih završila sa tim ozbiljnim, da kažem, nakitom, klasičnim za zauvijek, za cijeli život. Neću se više baviti tom temom, preći ćemo na ove šarene gluposti koje vas vjerujem također zanimaju, ali između te dve stvari hoću da ubacim još nešto satoj. Satove obožavam. Imam 100 satova sigurno u svim mogućim bojama. Zato što, kao što rekoh, kao što volim da kombinujem i nakit, tako isto volim da u svaki outfit imam sat određene boje. Iz tog razloga moji satovi ne mogu svi da budu vrijedni satovi, pa sam kupovala ono, na zboru i vašaru kupim sad za 5 maraka, kako mi se sviđa. Meni stvarno cijena, brand ne igra ulogu, meni je važno da je meni to slatko, da se meni to slaže, da se meni to sviđa i ja tako redom kupujem neke gluposti ako su boji koja mi odgovara ili stilu. I tako sam znala isto se i Bea naručivati satove po $par haos. Mislim, to je katastrofa jedna, ali eto, ustrebam, uz nešto posluži jednom, dva puta i ćao. Međutim, što se tiče ovih nekih vrednijih, da kažem, dugotrajnijih stvari, moram da počnem od toga da ste primijetili da je moj privatni stil je takav da ja imam 100 košulja bijelih. Obožavam bijele košulje, obožavam bijele bluze, pa tako i ovu. I najviše nekako privatno volim tu sportsku eleganciju, kao što je, na primjer, Tommy Hilfiger, Lacoste i slično. I to su, znači, mahom bijele košulje i plave neke hlače ili crne hlače, nekako klasika neka. Za neki moj, da kažem, basic casual svakodnevni look. I u skladu s tim onda biram i sat, jer ja bez sata ne mogu da živim. Ja ako ne znam koliko je sati svake sekunde, jer prosto vodim i takav život, ja ne mogu da funkcionišem. Ja kad nemam sat na ruci, ja se osjećam, napravit ću sad jedno glupo poređenje jer će me razumjeti samo ljudi koji su nekad u životu nešto slomili, nažalost. Ako ste slomili ruku, pa znate ona još će kad vam skinu gips nakon što ste ga nosili mjesec, 2 ili 3, osjećate kao da tu ruku uopšte ne imate. Tako se ja osjećam, pošto sam bila slomila lijevu ruku kad su mi skinuli gips, ja se tako osjećam svaki put kad skinem sat. Znači ja moram da imam sat oko ruke jer kao da nemam ruku, kao da mi je neko glavu iščupao, a ne skinuo sat. Sat moram da imam uvijek. E sad, kako sam stalno u toj nekoj sportskoj eleganciji, u bijelim bluzama, bijeli sat je neminovna stvar, imam par bijelih satova, ali ovo je jedan od najdražih, jer je i moja najdraža marka, Tommy Hilfiger. Predivno izgleda, evo ovako da ga fokusiram malo. Bijela narukvica, naravno, uz sve moje bijele bluze i ovi decentni zlatni detalji, nije jako žuto, nego je onako svijetlo zlatna boja. Samo malo izgubio se fokus, evo ga. Taj bijeli sat imam, mimo toga imam Daniel Wellington bijeli sat, uz koji imam i zlatnu narukvicu, pa i časovničarski pribor, pa mijenjam te narukvice. I to je isto jedan, recimo, savjeta koji bih da vam dam, da mislim svaku život treba da ima bijeli sat, zato što je to fantastičan i stilski dodatak, osim što je koristan, naravno, jer uz sve bilo što imate, a svi u životu sigurno imamo bijele majice, taman pamučni ili bluzi ili bilo šta, uvijek će vam dobro doći bijeli sat, uvijek tako izgleda moćno, pogotovo onako na ljeto kad malo pocrnite, to ništa ljepše ne izgleda oko ruke nego bijeli sat. Kao neka tenisirka se osjećam, da. To je to. E sad, sa druge strane bijelog sata stoji crni sat. Svi u životu treba da imaju crni sat. Ovo je moj mali crni sat Fosilov, koji je all black, ono, bukvalno je sav crn. Kazaljke su mu crne, sve je crno, mali crni sat. Također uz moje all black kombinacije, jer ja ili sam u bijelom ili sam u crnom kad sam ono kao casual, nema ništa između. E dalje, što se tiče satova, moram pokazati ovu glupost, ovo je isto kupljeno prije 300 godina u Zlatari Malabašić. Ice Watch kad je navalila pomama za tim satovima, ja sam morala da ih imam, nisam nikako mogla da se odlučim. Možete misliti između svijetlo roze, ovo je baš neka pale pink, skroz blijedo roza, blijeda prljavo roza i ove neon zelene, i onda sam uzela oba i ne znam, to je za neke moje ultra giga sega mega neon fun kombinaciju. Baš su mi cool ti satići, to onako volim da nosim ljeti uz neku sportsku garderobu. E sad nešto što ćete prepoznati, prvo ćete prepoznati kutiju. Jer je to Liujiu sat. Ja sam kad sam dobila onaj vaš sat da ga uz onaj poklon koji sam naručila, pa sam dobila i taj sat koji je vama proslijeđen na poklon, ja sam bila zaista iskrena kad sam rekla da sam ga jedva dala, zato što je to bio zadnji takav sat, ja sam ga htjela kupiti, ali su rekli nema više to i šta sad da radim. Morala sam da vam ga prepustim da bi lakše preživjela to prepuštanje vama toga sata, ja sam uzela drugi. Ovo je u boji srebra sa prelijepim rozim kućištem, malo me zeza, znate, ovaj reflektor koji je užasno jak i onda se odbija svjetlo, pa teško snimam, ali evo. U boji je srebra i svjetlo rozo mu je ovo kućište, identičan je kao vaš, samo što je eto srebrn. I sjajan, još ću jednom ponoviti, Liujiu satići su mi odlični zbog ove magnetne narukvice. Ja ovo kad sam vidjela, da ne morate da podešavate narukvicu, da vam je neko kopča, prerezuje, prekopčava, reže, nego ga vidite ovako na podešavanje i onda je ovo na magnet i zalijepi se gdje god hoćete, sjajno. Tako da sam sebi ovaj satić uzela da se utješim jer ste vi dobili onaj. Eto, odmah da vam to prijavim, predivni su satići zaista. I ovih sa ovim dijelovim, sa ovim cirkončićima koji tako letaju, pirlitaju, imaju puno modela sličnih u ponudi. Tako da ako se i vama dopada, ako ćete i vi teška srca preživjeti što će neko drugi za nagradnu igru da osvoji onaj sat, možete da potražite to u Zlatari Malbašić. E sad jedan Liujiu sat iz kategorije jedne koju također preporučujem da svi imate. A to je elegantni ludi sat. Ne znam kako bi to nazvala. Treba vam jedan elegantni, ekstravagantni sat. Eto, tako ću mu dati ime. Skinut ću ovu lepoticu. Pogledajte kako ima, obožavam ove detalje. Jer satovi ovdje ima ove Tommy Hilfiger prugice. Jedan ludi sat. Pogledajte ovo. Kao zmija sat, ja ga tako zovem. Sa ovom narukvicom koja se rola oko ruke. Kao neki Kleopatrin sat. Oduševljena sam idejom nečijom da ovo napravi. Poleti kako je to dobro. Tako da u životu osim sata za svaki dan, bijelog uz neke sportske kombinacije, full crnog, treba da imate naravno i zlatni sat, ali treba da imate i jedan ludi sat. E sad ja ne mogu dovoljno da izvrnem ruku da to vam pokažem, ali evo. Ovako ću probati. Pogledajte kako je to dobro. Pogledajte ovu narukvicu. Oduševljena sam. Mislim, Liujiu je modni brand i on znaju šta žene voli, šta žene želi. Tako da je ovaj sat definitivno iz te kategorije šta žene želi. Apsolutno je fantastičan. Sjajna ideja kogod je ovo osmislio da napravi. Samo malo gubi mi se ovaj fokus da vidim je li u redu. Valjda jeste. Valjda me vidite, nadam se. E, to je sad to. Sad smo završili sa tom nekom kategorijom mojih preporuka iz, da kažem, ove grupe nakita u koji definitivno vrijedi uložiti. To bi bilo to. Mislim da sam sve pokazala, da. A sad prelazimo na đinđuve. Što se đinđuva tiče, ne znam odakle da krenem. Pogledajte vi samo ovo ludilo. Opa. To sve tako ispada. Ja imam hiljadu malih kutija. Ja se više ne mogu snaći gdje se šta nalazi. Tako da ću vam evo ukazivati. Ne mogu jedno po jedno zato što toga ima jako puno. Ali pokušat ću da to također sortiramo neke kategorije iz kojih bi vi možda mogli da izvučete nešto korisno. Ako ništa drugo, bar korisno savjet da vam ne treba u životu ovoliko nakita. E sad, s ove strane lijeve, prije nego vam pokažem sve ovo, ću vam pokazati svoj najdraži komad nakita u cijelom mom životu. I ovo mi je poklonila moja sestra draga Branka. Ovo je haljinica jedna, kaftan. Iz Istanbula je ovaj komadić nakita. Utoliko je fantastičnije što vi si eto na toj nekoj vrpčici, koncu. I što izgleda tako izvanđalo i staro kao da je neka arheološka iskopina. Izgleda apsolutno prelijepo. Obožavam ovo. I nju kad nosim, trudim se da je nosim najviše uz komplet nešto bijelo uz nešto jednostavno i to je savjet koji vam želim dati. Ako želite naravno da istaknete neki komad nakita, ako ga jako volite, ako želite svu pažnju da usmjerite na njega, onda odjeća treba da bude što jednostavnija. Onda obucite plahtu. Obucite nešto bijelo bez ikakvih karnera, bez ikakvih volana, bez ikakvih dodataka ili nekih specifičnih ušitaka, kroja, šta god, dezena ili boje. Najljepše je uvijek uz ovakve stvari da oblačite jednostavne bijele stvari, znači koji nemaju rever, ništa da ne ometaju taj komad nakita da ona onako dođe do izražaja. Što se tiče, da kažem, tih bijelih stvari, generalno kada o tome pričamo, najviše uz bijelo i ljeti volim da nosim naravno tipične morske kombinacije plavo, bijelo, crveno, ali i zlatno. Jer mislim da su bijelo i zlatno uopšte, bez obzira da li u pitanju zaista pravo zlato ili boja zlata, najelegantnija i najljepša moguća kombinacija boja. I sa tom morskom kategorijom ću da krenem. Ovdje imam jednu ćasicu u kojoj stoje te mornarske điđe. Mornarske ja ih zovem. Mislim, ova nije mornarska, ali mi isto tako liči na neke pločice ili marokanski ili tako nešto. Znate da je taj uzorak, često ga spominjem, a evo ga iznad moje glave i na jastucima mi je taj uzorak i nadam se da će jednom u životu da odem u taj vražji Maroko, da se uslikam s tim njihovim pločicama o kojima toliko pričam. Evo, kad smo kod bijele boje i ovaj komad nakita, da, i kad smo kod ovog bižuterijskog dijela, najviše mog nakita je iz Parfois, iz razloga što s njima sarađujem, a i ne samo zbog toga. Znači, velika većina ovog nakita, 90% ovog nakita je kupljeno u Parfois prije nego sam ja počela da se bavim modom i tako tom. Ja se modom bavim cijeli život i obožavam modu cijeli život i toliko sam toga kupila u Parfois, zato što imaju stvarno sjajne primjerke nakita uvijek. Sad ću vam pokazati i ostalo to iz te kategorije, to je uglavnom sve Parfois, to su ove kao zlatne školjke. Pa evo poneka kobajagi prava. I tad sam kupila taj kratki lančić i ovaj dugi na kojem ovako ponegdje vise školjkice i ta dva lanca najčešće nosim zajedno, dugi i kratki, i to nosim uz te neke bijele, kao lijepe, lagane bluze, haljine. I sad sve ovo dalje isto iz te morske kategorije. To je puno nekih narukvičica koje ja stavim sve zajedno. Znači, sve ovdje skupa. Ovako. Ova i ova. Na ovo je u sredini onaj simbol oko Fatimino, Nazar, koji ste isto često vidjeli na mojim komadima nakita i generalno na nekim priključicima, torbicama i tako. To je s ove strane, a onda imam ove druge narukvičice koje nosim na drugoj ruci. Ovdje imam jednu ribicu i ovdje je isto moje okce koje volim. Riba i oko, to isto tako nosim zajedno ove dvije. Ali činim se da tu ima još nešto, još ja toga natovarim. To sve hoda, evo ga. Znam da ove imaju između nešto, da nosim ove tri ovako zajedno. Ova kao crvena, ova evo je ribica i ovo oko. To nosim tako zajedno ili nosim ove. To mi je uz te neke morske fazone, a uz sve ovo, znači, tako kad to na sebe nageđam, nosim ove ogrlice. Imam ovu kratku, evo je plavo, crno, bijelo, tu kratku nosim i ovu dugu u kompletu, tako, samo malo, tri su zapravo, upade mi ogrlica, ovo je srednja, ovo je mala, ova najkraća i ovo je najduža. Evo je. Vidite kako je to slatko. Znači, zar nije to prelijepo? Stvarno, izgledam kao budala kad sve to na sebe stavim, ali ja to tako volim. Volim da to nađićam sve na sebe živo. Znači, vidite kako je to lijepo. Stvarno je divno. Da, i to iz tog, da kažem, seta. Ovo isto sve staro, to ne možete trenutno da nađete. Su ove famozne naušnice. Pogledajte ova čudesa. Prelijepo izgleda. Izgleda kao ona zmajeva jaja od Daenerys prije nego će se izleći. divno izgleda. Tako da su, eto, to definitivno boje koje će se savršeno slagati uz sve vaše morske kombinacije. Ili, kažem, ako ne znate šta da obučete, ako imate problem sa kombinovanjem, onda je uvijek prava stvar da ovako imate puno nakita i da se oblačite jednostavno. Nosite prosto svaki dan bijelu košulju i nećete pogrešiti, ali zato stavljajte ovako lijep nakit, pa bilo to ovako ove neke krasne, elegantne, decentne stvari, ili se ovako nađiđajte šta vam je po volji, zato što je nakit zaista, za mene, ja ga doživljavam kao dio svog karaktera. To je jedna karakterna osobina. Vi tim nakitom govorite o sebi, dosta toga pričate, neku priču, tako da mislim da je nakit zaista vrlo važan, ne mogu reći modni dodatak, nego modni početak. Od nakita komotno možete da počnete u građenju svoga stila. Sad kad smo već kod ovog šarenila, nastavit ću sa šarenilom. Evo jedne još morske priče, ali ovo je prava tropska priča, havajska. Pogledajte, ovo je horor. Ja sad ovo kad pokazujem, mogu da vjerujem šta ja nosim. Pogledajte, ovo je užas. Ali to tako dobro izgleda kad se stavi. Morate da pocrnite, da, to je još jedan moj savjet. Da bi nosili ovaj ludi nakit, sav ovaj nakit na ljepše izgleda kad ste malo tamni, kad ste preplanuli. I onda tako, stavite, možete ovako puđu da stavite one banane, kao, kako se zove, Carmen, kako se zove ona teta što u Crtanom pjeva s onim voćem u glavi, sjeću se, nema veze. To je ta, znači, fora, i sve ove stvari, znači, ne samo tropske, nego čak i ovako, prelijepi nakit i ovo mornarsko, sve to ljepše izgleda kad ste malo tamni. Idemo dalje sa đinđuvama, evo i ovih gluposti. Ovo sam sve isto davno kupila, ne sjećam se gdje ništa. Bože dragi, znači, jel, ovo je sjajno, zato što ovo je neka boja korala i boja lubenice, da kažem, i to se super slaže uz boju zlata. Prelijepo izgleda. Osim toga, ovima ste se oduševili prije godinu ili dvije, kad sam stavila ove minđušice, uz onu Texas suknju i onu neku seku na majici. Vidite kako je to dobro. I to je razlog zbog kojeg ja volim ovakav nakit, zato što je nakit, kad je ovakav, glavna uloga u toj nekoj vašoj priči u filmu. I filmu, da. E onda ovo su narukvice isto koje obožavam i koje nosim sve tako zajedno. Pa kombinujem bilo ovu narandžastu sa ovim šarenim. Ili ove tirkizne stavim umjesto narandžastih, ili stavim sve. Obožavam ove stvari da nosim. Sad, mode se dosta mijenja. Ove su narukvice jako stare. Ovo je sve mango i sve je kupljeno prije više od 10 godina. Što vam zaista govori o tome da sam ja bila luđak i ranije. Znači, nije ovo sad što ja radim s ljudima, pa imam tog nakita. Sve je ovo kupljeno prije ovih saradnji. Tako da, ovo je, znači, bukvalno staro više od 10 godina, je fantastično. Obožavam te krute, velike, debele narukvice, s tim da kažem, nije im sad vrijeme, malo više nisu trenutno u trendu. Sad se opet vraćaju one male tanke i to se stalno tako mijenja. Te tanke su bile opet nezamislive prije par godina. Ova divna narukvica je isto poklon moje sestre, Desigu, ali je u pitanju. Prije par godina mi ju je kupila. Ovo je onako za neki rimski stil, divne ove boje. Sjajno. E da, evo ga i ovo. Ovo sam kupila u Sixu i to je vjerovatno trgovina nakita koju nikad neću prežaliti. Ja ne mogu da vjerujem da se to zatvorilo, zato što sam ja toliko nakita kupila u Sixu fantastično, gdje je to nešto nevjerovatno. Evo u ovom isto glumim tako nekoj Kleopatre, nešto šta da vam kažem. I uz ovo imam isti, ja mislim, i prsten i komplet, je to neki bio i naušnic, ali ne mogu sad to da nađem. Ali evo, to je ta neka fora. Ovako ovaj prsten. Evo, kad sam počela već pokazivati prstenčiće, da završim s tim, ovo su sve prstenčići iz Sixa. Vidite kako to moćno izgleda. Iz Sixa koji, nažalost, više ne radi. Ovu ste kombinaciju često viđali kod mene. Ovo sa ovim anđelkom je Michelle na Green. To je brand jedan, ne mogu se sjetiti odakle je ta žena. Kupila sam ga u Dubrovniku na jednom ljetovanju prije 1000 godina. I čisto nosim uz taj prstenčić ovaj drugi gore. Volim to tako da kombinujem zajedno, da nosim puno tog prstenja zajedno. Kad smo već kod tog kombinovanja, i ova dva volim da nosim zajedno. I ova dva su također Six. Sve, znači, staro jako. Ali evo da vam pokažem čisto kako to izgleda. Volim da nosim puno tih tako prstenčića zajedno. Sve zaista liči na ovu moje iza glavi, na ove jastuke. Ja sam očigledno iz nekog razloga opsjednuta ovim uzorkom. Ko zna šta sam bila u prošlom životu? Neka princeza izgubljena, sigurno, šta će drugo biti. Ovo je sjajno. Znači, tako volim da nosim taj globazan nakit. Osjećam se stvarno kao neka prava moda kad nosim taj takav nakit. Mislim da nakit, pogotovo to glomazno prstenje, tako nekako spektakularno izgleda. Sad ovdje ima toliko tih đinđovica i puno tih prstenčića, da vam to ne pokazujem. Sve jedan po jedan. Ovako da ne ispadnu. To su prstenčići koje ja tako naredam sve do ovdje. Stavim po 4-5 na svaki prst i to izgleda stvarno preludo. Volim to tako da nosim. Ovo isto iz Sixa. Moćno izgleda. I volim tako te velike komade nakita. Evo, ovo mi je tako super nešto oko Nove godine. Volim ovo da nosim. Ove ovako velike komade. Pogledajte ovu glupost. Ovo je tako sve nešto bilo po par maraka. Stvarno je super. Ja to volim. Pa vidite kako ovo lijepo kad držite, na primjer, neku čašu nekog šampanjca ili nešto sa ovakvim ovim. Znači, tako da stvarno ne treba za ove neke đinđuve, stvarno đikaste. Na njih ne treba trošiti puno novca. To trebate. Pogledajte, ovo je bokser. Ne treba da dajete neki novac, ali za ove elegantne, lijepe kakve sam vam pokazala na početku, apsolutno treba da uložite, ovako na ove gluposti s njima ćefite. To nije vrijedno nekog velikog novca. Da, ovi ste prstenčići isto često vidjeli kod mene na stranici. Ovo je mango, isto staro 300 godina. Ova dva velika prstena, ja ih zovem Vilma Kremenko. Prelijepi su, nosim ih ili pojedinačno ili zajedno, svakako su lijepi. Da, pričala sam malo čas kad sam o ovim debelim narukvicama govorila. Ovo je moja kutija sa debelim narukvicama, ima ih tu puno. Drvenih, zlatnih, svakakvih i sve ih tako redam po ruci. Međutim, one trenutno nisu nešto naročito u modi, jeli? To se stalno vrti i mijenja, samo vrte jedno drugo. Treći, sad su opet u modi one tanke, puno tankih. A ja ovdje u jednoj kutiji imam, ja mislim, 300 tih narukvica i kupljene su kod Kineza i tad sam, sjećam se, za marku dobijete 100 komada, stvarno. To isto bilo prije više od 15 godina. I onda sad se to ponovo nosi, taj fazon boho. I ove, ja, ovo će se sve raspasti, mila majko. Evo i ove, ovo je bunt srebrnih, bunt zlatnih. Ima tu i nekih šarenih užasa, mislim katastrofa, jedna katastrofa. Ali mislim to su super stvari, to je sve nosivo, to isto možete da nosite cijeli život, nikad neće izaći iz mode, to jest izaći će jedno vrijeme pa će se vratiti. Što se tiče narukvica, imam i ovo je neke ovako grozote, to mi je kao za neke Nove godine i tako šta ja znam, važno da se svjetluca, ovo isto ja mislim ili Six ili Parfum. Kad smo već kod svjetlucanja, evo pokazat ću vam i ove. Parfum baš uvijek ima oko Nove godine super ponudu tog nakita svjetlucavog. Evo ga. I ove narukvičice su slatke. Ova ide ovdje oko miške, gore visoko se stavi. Vidite kako je slatko, to su ti neki cvjetići tako razdvojeni. Ne znam odakle, ni ovo ne sjećam se. A ove narukvice obožavam, zato što izgledaju kao sav ovaj neki stil koji vam čisto pokazujem kao moj omiljeni. Eto, kao zaista nešto iz nekog otomanskog carstva. Pogledajte kako su lijepe. Kupljene su u Sixu isto prije 300 miliona godina. Predivno izgledaju, obožavam ih. Vidite vi ove male kapice kućice, kako je to samo slatko. Prelijepo. Da, kad smo kod svjetlucavog nakita, da vam pokažem i ove ostale svjetlucave stvarčice. Ovo je sve mahom uglavnom iz Parfua. Oni baš imaju, kako sam malo čas počela da govorim, puno ovog svjetlucavog novogodišnjeg nakita uvijek. Tako da kad god vam treba nešto svjetlucavo ili novogodišnji, svakako ove su iz Sixa, sjećam se. I to pred samo zatvaranje Sixa u Mercatoru sam ove uzela. Prelijepe su i kombinacija su srebra i zlata, što ljudi inače ne vole da kombinuju, ali ja to jako volim. To i ovo su neke, eto, isto svjetlucave, tako, ove volim jer su jako duge. Vidite kako su fora. I mislim da ovakva vrsta naušnice je također nešto što vrijedi uložiti i što bih voljela da nekad u životu imam u zlatno ili srebrno, zato što je to isto zauvijek nosivo. Ovi đikaste su isto možda Stradivarius. Zara je imala puno ovakvih. Ovo je fora tako kad nosim te neke novogodišnje budi bog s nama kombinacije, pa onda ove gluposti dolaze do izražaja. E sad, šta da vam pokažem dalje? Da. Evo još nešto što jako volim. Ovo je isto prstenčić koji sam možda platila marku, a ja mislim da sam ga u životu nosila najviše puta. Pogledajte koliko ovo slatko. Preslatko je, stvarno je lijepo. Mislim, meni, kao što rekao, cena ne igra uloga, ja sam volim da je to lijepo. I ovo je preslatko nešto. Ovaj kompletić. Uz ovu sam imala i neke naušnice koje je svašta nešto. Da vam sad ne pokazujem jedno po jedno, jako volim cvijeće kao naušnice da nosim, zato što izgledaju stvarno moćno. Kad stavite ovakav cvijet ovako tu, na uho, divno izgleda. I volim ovako ove naušnice koje su pri uhu i koje su tu prave neku priču, znači nije nešto puno tandraču vise, zato što često nosim punđu, iako nisam neko ko treba da nosi punđu jer imam ogromnu ovu čelindru, ali nekako volim da nosim punđu jer kad imate punđu sve je pod kontrolom, nekako ništa ono ne ispada, meni kako rijetka kosa uvijek to nešto plaze, oni pramenom nešto stavlja iza uha, pazi da ne ispadne tamo ovamo, kad imate punđu nema mrde to i to. Evo i ovdje još cvjetića. Tako da kad imate punđu sve je pod kontrolom i onda uz punđu ovakve naušnice najviše dolaze do izražaja i kad imate ovako džinovske naušnice nemajte ništa drugo. Zato što su ovakve naušnice stvarno dovoljan komad nakita same za sebe, ne treba vam uz njih ništa više. Iako ja kršim to pravilo, pa sam uz ove naušnice nosila ovu narupicu sa koje je otpao ovaj jedan vrag cvjetića, ali nema veze. Dobro, ima sad toga puno tu da vas ne tušim, ajde pokazala sam ove možda najzanimljivije stvarčice. Da, kad smo još kod cvjetića imamo ovaj jedan presladak prstenčić, ružicu kao, koju nosim također uz jednu od ovih ružica i to je sve, znači opet kažem siksita hvala. Ovo je isto staro, ali je slatko, to nosim uz ovaj prstenčić koji sam vam pokazala malo čas. Ja, ovdje 300 čuda ispada. Da, uz ovaj, znači, prstenčić sa ovim šarenim cvjetićima imamo ove male naušnice. Vidite što je slatko, baš i dječije nekako. I ovu grlicu, koja se kao mala kravatica pomjera gore dole, možete da mrdate ovo. Tako da, eto, što se tiče tog nekog modnog nakita, svakako su moji omiljeni brendovi, znači Six koji se nažalost zatvorio, eto i Parfois. S tim do sada, ovo ide ovako kao na uho, jel? Mislim, stvarno moje ideje. S tim da sada ovo je puno tog sjajnog modnog nakita šarenog. Imaju ove neki brendovi koje možete nađeti u Zlatarama, Borboleta i u Malobašiću je sjajna. E da, sad sam vam htjela da vam pokažem. Vidite kad smo kod cvijeća, gledala sam ove, pa njih da vam pokažem. Ovo isto Parfum. Vidite koliko je luda. Predivan cvijet, da. A sad prelazimo na nešto drugo. Ovo je nakit jedne cure koja je slikar zapravo. Jana se zove, a brand se zove Tekne. Otkrila sam je preko Instagrama i oduševila se zato što mi ovo izgleda, isto to čisto pominjem u svojim poređenjima, kao neki Santorini. Sad se ovo zapetljalo, užas jedan, da ja to ne raspetljavam. Njeni svi, da kažem, motivi su uglavnom ovako ovi. Plavo, bilo i zlatno, morsko. Ja sam tu kupila nizove ogrlica koje nosim tako zajedno. Jednu ispod druge, one vise. Ovako. I birala sam to, ja mislim, 3 sata dok sam tačno rasporedila gdje koja na kojoj visini treba biti i kojeg treba biti oblika. Ova je isto pravougaonika, ali evo ovaka. Ova je kvadratić. I to sve tako kad se nosi zajedno je prelijepo. Ova je skroz mala. Vidite kako to izgleda lijepo zajedno. Ova je skroz mala. Ova je ovako. Pogledajte kako su lijepe. Da. To su ogrlice koje nosim sve tako u nizovima zajedno. Ako ne nosim ogrlice, onda nosim naušnice ove prekrasne. Vidite. Prelijepe su. I ovo prstenje. Ovo mi je vjerovatno najdraže prstenje iz modne kategorije. Pogledajte, prekrasno izgleda. Ovo u stvari nije Tekne, ovo je Galerija Sonja, pogrešno ću reći, mislim da je Biković, izvinjavam se ako sam rekla pogrešno. Ovaj prsten bijeli sa zlatnim, a ovo sve ostalo je Tekne. Predivno izgleda, zar nije ko neki Santorini, jel da? Vidite što je ludo i sad su ti različiti su, naravno, jer su unikatni, ona to sve tako pravi odvojeno i sjajno izgleda i ja ih sve tako nosim ih zajedno. Premoćno, pravo more. Eto, to bi bilo to što se tiče tog dijela nastupa. Kad smo već kod tih naših brendova, ajte da vam pokažem, je ovo nikako nije moj stil, ali kad sam to ugledala prvi put, poludila sam i morala sam da kupim sve. Ovo je, prepoznajete vjerovatno, Werkstatt. Vidite, to su tako ti glomazni komadi nakita. Opasni, robusni, heavy metal. I tako ja nekad kad se obučem u heavy metal, onda nosim i ovo prstenje. Tako da je tako, ovo vaš stil, znate gdje možete to da nađete. Ovo nikako nije moj stil, uopšte neću nikad shvatiti zašto sam to kupila, ali ajde, zaista sam se iskreno fascinirala kad sam to vidjela, sad mi baš nije jasno, ali dobro, mijenjamo se. E sad, opet dolazimo do nekih vrsta nakita, da kažem, koji su meni između ostalog omiljeni. To su svi ovi, da kažem, koji su imitacija kobajagi nekih dukatića i to je posljednjih sezona zaista trend. Puno je i ogrlica i naušnica i svakakvih tako čuda sa tim kofol nekim dukatima i to sam uglavnom kupovala u Zari. I ova džinđuva luda iz Zare, to je ona njihova kolekcija kad je bila sa svim onim nekim srcima i hazarderskim foricama. Da, preludo. Kad smo kod tih glomaznih stvari, i ovo je iz Zare, ova lančina. Sigurno je prepoznajete iz mojih editorijala, ovu sam lančinu, kao i istu takvu narukvicu. Imam isti ovakav pojas, pa čak i naušnice. Katastrofa jedna opšta. Da, to je što se tiče toga. Da, onda sam htjela pokazati, znate da sam čisto spominjala taj svoj opet, evo Nazar. I ovo iz Parfua, oba ova i sve ovo staro. Ali volim to okce. Jaj, kako je ludo, vidite. Treći oko, treći tu da stavi, evo ga i ovo. Baš volim te neke orijentalne egzotične fazone, ovo obožavam. Imam ta okca i na broševima, broševe volim. Imam ih toliko puno da bi mi trebala cijela jedna ova emisija samo za broševe. Tako da ih neću sad nešto puno potencirati ni pokazivati. Mislim da sam sad tu pokazala uglavnom neke stvari koje su bile interesantne. Ovdje isto ima 300 nekih čuda. To su neke ogrlice koje dugo ne nosim, ali ih jako volim, ne mogu se od njih odvojiti. Ovo je jedna divna glomazna ogrlica na kojoj je iskombinovano toliko puno neobičnih elemenata koji se savršeno uklapaju. Ovo isto volim da nosim ljeti na neke tako safari fazone i tako generalno te neke kamel boje, boju drveta, zemljane tonove i to. Ovo je puno nekih džinovskih ogrlica koji su totalno demode, gluposti, džinđuva, ali eto kao što rekoh, volim ih, ne mogu da se odreknem, nego mi tako stoje po kutijama, ne znam šta čekaju. Možda da ih neko otkupi, možda se ovo jednog dana neko otkupi, ove gluposti, da. A sad dolazimo do nečeg da ćete se jako smijati i tu završamo jer ovo već predugo traje. Ovo je jedna stravična kutija u kojoj je toliko gluposti od tetovaža pa nadalje. Ovdje su stvari gluposti sa eBay-a koje sam plaćala po $, koji su sve crni i neličeni. Znaš šta, pogledajte vi na šta liče ti lanci. Bože, dragi, to je užasno. Ali to je sve poslužilo svrst nekad u životu. Mislim, šta reći? Šta reći? Računajte s tim da ovo sve stvarno staro preko 20 godina i ljudi se mijenjaju. Ovo sam ogled često nosila i sada je rado nosim. Kupljene u Stradivariju su prije puno godina, ali stvarno sa njom izgledam kao Kleopatra. Majke, vjerujte mi. E sad ovdje 300.000 neki gluposti, vidite vi šta je toga. Bože, ti sačuvaj, užas jedan. Toliko ti džinđuva, šarenjih, gluposti. Tu je puno nekih pojedinačnih ogrlica, ali toga je, kažem, toliko da ne vrijedi da vam pokazujem sve. Samo hoću da vam pokažem ova čudesa. To su najveće gluposti koje sam kupila u životu i koje su sve kupljene preko eBay-a za par $, kao što rekao. Evo ova. I sa ovom izgledam kao Kleopatra. Sjajno nešto. Onda ove dvije koje su iste, samo što ova šarena, a ova crna, i vjerujem da taj nakit uvijek možete naći na eBayu, toga uvijek ima, samo što su sad malo nešto zezaju sa dostavom otkad je ova korona, pa onda manje više još ne dostavljaju ovamo. I ova isto odlična, pogledajte. Da, i završavam sa ovom ogrlicom, odnosno sa ovim kompletom. Nemojte sad da padnete u nesvijest, zato što ovo pravi Bollywood. Znači, ja ne znam kako da opišem ovo, ja sam bila fascinirana kad sam ovo vidjela, ja sam ovo morala da kupim. Uzela sam ovo za potrebe maskembala, na primjer kad se nekad desi da glumim neku indijansku mladu. I sad, uz ovu ogrlicu idu ove, možete to da zamislite, ove naušnice. Znači moram ovo da okačim na glavu, taman pokvarila ovu frizuru koju sam ovako lijepo namjestila. I idu ove kretenske naušnice. Jao Bože, da ja to vam pokažem, vidite. I sad za kraj ide, znate ono njihovu naglavu što stave kako u Indiji, o tome govorim, ta njihova narodna nošnja, da kažem tradicionalna, podrazumijeva i one njihove kao veo da nosi ili... ne mogu sad sjetiti tačnog izraza za to, vidite kako to prelijepo. I sad nosi posred glave, mislim da se to zove mitataki, ne garantujem, ali tako nekako. I to sad oni kako imaju raziljak po sredini, stavi preko tog raziljka i tu im drži tu maravu koja pada iza to, ako stoji tu, mislim, fenomenalno. Fenomenalno i sad samo čekam da mi neko pozove na taj maskembal za koji sam se evo savršeno spremila. Ja sam tako kad sam ovo dobila, kad je ovo došlo sa eBay-a, kako sam baš bila sretna i oduševljena i ulazim tako kad ovo je stavila ovo sve ovako na sebe i pokazujem to mužu kako je sjajno. Kažu jao divno, sad samo ješ da kupiš jednu malog slonu da na njemu možeš da odgigaš se u grad. Znači ovo je savršeno. Tako da, eto, otvoreni poziv nekom da organizuje neki maskembal na kojim ja mogu da glumim budalu, jer imam u kući apsolutno sve moguće priključke za te potrebe. Eto, sa ovim kompletom fantastičnim bih završila ovu priču. Nadam se da je bilo dovoljno zabavno i korisno za vas. Kao što rekoh, to je jedan dio nakita za koji sam smatrala da mogu ja uz njega da vam ispričam i nešto korisno, a ne samo gluposti. Tako da, eto, nadam se kao i uvijek da ste uživali, da ste možda nešto novo saznali što niste znali, da ste možda nešto novo naučili. Ako ne, ja se izvinjavam, ali sasvim sigurno nekim drugim modinim postovima hoćete, jer ja se cijeli sedmice svaki dan trudim da nešto pametno i korisno vam, eto, saopštim. To bi bilo to. Pozdravljam vas sada i ljubim. I još jednom možda za odjavnu špicu neku pustit ću vam neku muziku da više ne brbljam. Ću vam pokazati još jednom izbliza ove svoje lijepe stvari. Ljubim vas i pozdravljam.